Nakon 72 godine od začetka Ujedinjene Europe, Dan Europe obilježava se u sjeni rata u Ukrajini. Zato poruke odaslane sa svih današnjih događanja diljem Europske unije, kao nikad do sad, naglašavaju važnost ideje mira, slobode, jedinstva i demokracije. Važno je potvrditi našu predanost miru, naše jedinstvo, solidarnost s Ukrajinom i ukrajinskom narodom. Važno je naglasiti temeljne vrednosti Europske unije, kao što su sloboda i demokracija. Potrebno je posvetiti više pažnje temama poput zajedničke sigurnosti i energetske neovisnosti. Mi pratimo već 75 dana što se događa u Ukrajini i nema čovjeka koji se ne čudi da se to događa u 21. stoljeću. Treba osvijestiti da ideja Europe ovakva kakva je definitivno ima nekih, ja ću reći, poteškoća. Nemojmo smetnuti s uma da je u konačnici ukrajinska ambicija da bude dio Europske unije izazvala ovo što im se sad događa. Možda je sad vrijeme, i to što prije, da Europa i Rusija, i da se pojavi jedan novi Šuman koji bi, recimo, na jednoj sličnoj osnovi, da Rusija i Europa sjednu zajedno i da postane jedno tijelo iznad Europske unije, zajedno, uključujući Rusiju, naravno, jer rat će morati završiti za zelenim stolom, koji bi za budućnost spriječio ponavljanje ovako nečega. Skoro desetljeće u Europskoj uniji, u Hrvatskoj i dalje velik broj građana ne razumije što to za nas točno znači, niti što se to danas i zašto slavi. Majčin dan je bio jučer, čini mi se, a danas, ne znam. Dan Europe, mislim. Dan Europe. A zašto slavimo 9.5? Ti znaš? Ne znam. Šalje ti se ušli u Berlin? Zato što je na tadašnji dan ministar vanjskih poslova Francuske predstavio svoj prijedlog formiranja Europske zajednice za ugljen i čelik. 1950. Ok, zašto je to bilo biti? Zato što je to možda neki začetak zapravo Europske unije. Kako vam je živjeti u Europskoj uniji? Ne znam, bolje u principu nego ove što je bilo prije, u svakom slučaju. Pa dobro, možemo putovati bez ove, kako se kaže, osobne među državama Europske unije, pa je to dobro, valjda? Dobro. Mislim da premalo na televiziji, na radiju mi uopće i znamo da smo Europe. Mi ne prenašamo kazne televizije, ne prenaša Europski parlament. Ne znam uopće koje su teme, ne znam kako se tamo zastupnici ponašaju. Da li ima tamo vrijeđanja, da li ima nekih konkretnih prijedloga, ovo simo tamo. Pa gledao bi na kraju krajeva, bar iz početka da vidim ovo šta ima to. Ova godina proglašena je Europskom godinom mladih. Upravo se njihovo mišljenje najviše i sluša, jer se očekuje da upravo oni kreiraju budućnost Europe. Danas je nekako veliki izazov pred nama, a to je da ovim mladima koji su ovdje okupljeni prinesemo prije svega nekako svoje iskustvo i stvari s kojima smo se mi suočavali, koje su nama bile možda neke prepreke, kako bi u stvari njima bilo puno lakše na našem nekako iskustvu, možda na našim greškama naučiti nešto i da se oni brže razvijaju kroz svoju M osnovnu školu, M srednju školu. Poruka je prije svega da je normalno griješiti. Nekako dosta često kad mladi nešto pogriješe, pa je tu automatski blokada, nemaju više nekako motivacije možda za dalje, misle da nešto ne mogu napraviti. Normalno je griješiti i da svako budu strpljivi. Imao sam priliku osobno se uveriti da su mladi u Karlovcu itekako zainteresirani za kreiranje europske budućnosti. Ja nekako imam nadu da će mladi ljudi upravo u tom dijelu, učeći na nekim propustima i greškama, pa je u konačnici i od osnivanja Europske unije, da će to sve u budućnosti biti puno bolje.